Nakon što je prije dva dana uspostavljena nova redovita kontejnerska linija između zemalja Dalekog istoka i luka Sjevernog Jadrana, pa tako i Rijeke, a što će u Rijeku dovoditi brodove svake srijede, s današnjim je danom startala još jedna nova redovita linija, što će Rijeku također povezivati s Dalekim istokom, a brodovi će stizati četvrtkom. I to na kakav način? U Rijeku je jutros uplovio najveći brod ikada. Gerda Mersk kontejneraš je dugačak čak 367 metara, ili, da budemo plastičniji, nešto je veći od tri stadiona na Kantridi, širok je 40 metara. Riječ je o izravnom linijskom kontejnerskom servisu između Azije i luka Jadrana, što ga zajednički drže dva najveća svjetska kontejnerska brodara, Maersk Line i MSC, udruženo u brodarsku alijansu naziva 2M. Ulaganje u terminal i njegovo proširenje, vidi se i danas, apsolutno su se isplatili, rekao je riječki gradonačelnik. Zajednička ulaganja Vlade Republike Hrvatske kroz lučku upravu, kroz Hrvatske željeznice i ulaganje našeg filipinskog partnera su eto rezultirali između ostalog i ovome čemu danas prisustvujemo, a znamo da to nije kraj, da ćemo evo uskoro, da će uskoro biti predstavljene i druge nove linije. Jasno je da je ulazak Hrvatske u Europsku uniju pojednostavio brojne procedure, ali će se ključnim tek pokazati i to što je Europska komisija Riječku luku uvrstila među 50-ak ključnih luka, što su dio 10 strateških europskih prometnih koridora. Dodao je Obresnel i najavio nova ulaganja i u luku, ali i željeznicu. Zaključio kako su upravo takve investicije strateško opredjeljenje u budućem razvoju Rijeke, a jedno je najavio i ravnatelj Lučke uprave Rijeka. U suradnji sa Hrvatskim željeznicama, gdje ćemo ubrzo dovršiti i željezničku stanicu na Bradici i time omogućiti i još brži i veći protok kontejnera u dolasku i odlasku. Novo imenovani direktor Jadranskih vrata, tvrtke što upravlja kontejnerskim terminalom, naglasio da je terminal posljednjih godina uspješno transformiran u važan poslovni subjekt kojemu vjeruju i najveći svjetski tržišni igrači. Ovo je velika prilika za cijelu poslovnu zajednicu. Riječ je o timskoj igri u kojoj uspješno sudjelujemo i mi, ali i Luka, Lučka uprava, grad, i koja je doprinijela razvoju sustava, odnosno novoj fazi razvoja. To je i veliki izazov i šansa da tržištu dokažemo da smo zaslužili ukazano povjerenje za poboljšanje pozicije Riječke luke na tržištu, ali i dodatan iskorak u razvoju kopnenih pravaca, željeznice i ceste kako bi proizvodi brže i lakše došli do krajnjih odredišta. Najnoviji redoviti servis svoju ishodišnu točku ima na zapadnoj obali SAD-a, a brodovi potom preko Pacifika najprije pristaju u korejskoj luci Busan. Zbog autoindustrije korejske koja je locirana u Slovačkoj. Potom brodovi ulaze u najveće azijske luke poput Šangaja, Hong Konga ili Singapura gdje ih dodatno ukrcavaju. U Jadranu pristaju u Kopru i u Trstu te na kraju u Rijeci. Upravo taj podatak vrlo je bitan. Obzirom da je Rijeka zadnja luka, znači danas to vidite, jeli, naročito što se tiče izvoza, jer tu onda dobivamo u odnosu na konkurentske luke, dobivamo 3 do 4 dana. To bi drugim riječima značilo da nam je onda tranzitno vrijeme putovanja za tih 3 do 4 dana manje do određenih luka na Dalekom istoku. Brod Gerda Mersk u Riječkoj luku uplovio s 371 kontejnerom na svojoj palubi, a iz Rijeke će isploviti s njih 689.